Pozdrav svima! U današnjem videu ćemo prikazati kako u programu Strakon možemo armirati potporni zid mrežama. U prošlom videu smo prikazali šipkama, u ovom slučaju sa mrežama. Temeljni dio smo već izarmirali u prošlom videu, te isto smo zadržali i za ovaj, a sada ćemo staviti L šipke za pridržanje mreža i nakon toga položiti mreže. Uzeli smo Fi 10 L šipke, donji dio 60 cm, gornji 335 i položit ćemo šipke u obe strane kako bi mogli položiti na njih mreže. Jedan od načina, međutim, vi radite kako vaš projektni zadatak zahtijeva. L šipke stavljamo iz druge strane. Te sada imamo spremno gornji dio za polaganje mreža. Razmak između šipki, ovih L šipki smo stavili 45 cm, odnosno u ovom slučaju 50. Vraćamo se na sami model i prelazimo na polaganje mreža. Na dijelu Reinforcement, Meshes imamo 6 načina polaganja mreža, bilo to manualno, automatski ili preko komande Laying. Uzimamo Q335B mreže, polagat ćemo s obe strane isto i preklop ćemo staviti. U ovom slučaju sam htio 40 cm da vidite kako program prikazuje minimalni broj preklapanja, odnosno dužinu preklapanja, te možemo staviti nešto više, u ovom slučaju na primjer 70 cm. Nakon što smo položili mreže s obe strane, u ovom slučaju Q335B mreže, možemo izvući na primjer poprečni presjek. Prelazimo na dio gdje ćemo prikazati kako vizualno izgleda armatura. Na komandi Display Meshes vraćamo se na dio Start, zatim odlazimo na Export and Drawing, 3D View, prikazujemo koji zapravo poprečni presjek želimo prikazati, istog izvozimo u 2D radionički nacrt, te nastavljamo sa kotiranjem armature. Prvenstveno nas pita za uvilicu dolje, to je 81 Fi 10 na 15, isto tako u gornjoj zoni 81 Fi 10 na 15, zatim donja zona šipki longitudinalni 14 Fi 12 na 15, te u gornjoj zoni 2 puta po 6 Fi 12 na 15. Nakon toga program nas pita da kotiramo L šipke 25 Fi 10 na 50, isto tako s druge strane 25 Fi 10 na 50. Uz to imamo da kotiramo i mreže i s jedne i s druge strane, kao što smo rekli, Q335B armatura. Nakon toga možemo izvući izvještaj i sam iskaz armature. Odlazimo na tablicu, na Place kako bi položili same tablice za armaturu. Te vidimo sve što nam nudi iskaz, tablice, količina materijala kojeg ćemo koristiti i sl. Također tu su prikazane i mreže, plan rezanja mreža ukoliko je za to potrebno i sve slične karakteristike koje do sad smo prikazivali u svim videima. Nakon toga možemo se vratiti na 3D model kako bi vidjeli kako izgleda 3D model i taj eksport nacrta kojeg smo trenutno odradili. Ovdje vidimo da smo slično armirali kao i u prošlom videu, samo što smo u gornjoj zoni zida stavljali mreže, a ne šipke kao što smo to radili prošli put. Ovdje vidimo detaljno sve tablice, detaljni izvještaj, što nam je u projektnoj dokumentaciji vrlo potrebno. Nakon toga s lijeve strane ćemo ostaviti 2D radioničke nacrte armature. Izvukli smo samo poprečni presjek, mogli smo i uzdužni, međutim to je vrlo jednostavno, samo zarotirate model i izvučete presjek koji je vama potreban ili pogled koji je vama potreban. S lijeve strane radionički nacrt, s desne strane Cube model i to je to.